Ja sam Irma, imam 17 godina i učenica sam srednje škole. Nakon povratka iz škole slobodno vrijeme provodim na Facebooku, Instagramu, Twitteru, YouTubeu, Snapchatu i ostalim društvenim mrežama. Uglavnom scrollam internetom i hejtam sve što vidim jer me niko ne kontroliše. Sve ostalo me smara. Treba mi samo mirno mjesto gdje mogu pisati sve što mi padne na pamet. Ljudi lako nasjedaju na lažne vijesti. Ne vjeruj na prvu svakoj vijesti koju pročitaš. Možeš je dobro provjeriti. Opet neka dosadna tema. Da, ja mogu pisati šta želim. Samo da provjerim ima li raje. Joj, nije valjda i ovdje opet neki dosadan event i vjerovatno još dosadnija tema. Vrlo je bitno, znači, voditi računa o tome šta objavljujemo zbog toga što sve ono što objavimo javno možemo biti odgovorni za svaku napisanu riječ i moramo, znači, čvrsto stajati iza svega toga jer nas u krajnjem slučaju mogu i tužiti ako iznesemo neke neistine ili lažne informacije. Progoni me na svakom ćošku, ali svejedno. Me briga na što sve moram paziti kad pišem, o kome ili o čemu pišem, je li informacija tačna, jesam li uvrijedila nekog, glupost. Profesionalnošću protiv klevete. Mislila sam samo na miru popiti kafu i dovršiti svoj tekst, ne da mi se više slušati ovim kao pravilima. Biblioteka je sigurno mirno mjesto. Ovdje sigurno... Svi ovi ljudi, opet, i fakat svi slušaju. Ne nasjedajte na lažne vijesti, jer zbog lažnih vijesti donosimo životne odluke koje su bitne za nas. Možda. Kad malo bolje razmislim, ipak ću otići da vidim o čemu pričaju. Možda naučim nešto novo. Tako neću biti dio većine i neću morati izmišljati da bi bila cool. Možda mogu napisati neki ozbiljan tekst. A da li ja kao dijete mogu izraziti svoje mišljenje putem medija? Možeš, ali uz odgovarajuću zaštitu ličnih podataka i identiteta. Thank you.
Nema zdravlja bez mentalnog zdravlja, a svaka lažna informacija može da dovede do posljedica po mentalno zdravlje čovjeka. Stvari koje radimo, riječi koje pišemo, komentari koje ostavljamo ispod nečijih slika ili informacije koje izmislimo, nama su ništa, ali nekog mogu povrijediti. Internet je drugi svijet, ali ti si isti i ljudi mogu vidjeti kako se ponašaš u tom svijetu. Potpuno je drugačije koristiti internet za nešto dobro.